Ti gledaš Studomac TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Kada ste posljednji put uzeli papir i olovku i nešto nacrtali? Za većinu odgovor bi bio srednja škola, čas likovnog ili večer kada ste sa prijateljima igrali Pictionary. Osim profesionalaca ili osoba kojima je crtanje hobi, malo nas ima vremena za skiciranje, crtanje ili bilo koji drugi oblik likovne umjetnosti. Međutim, istraživanjem se pokazalo kako je crtanje najbrži način da dođete do novih informacija i da one budu pohranjene u vašem mozgu. Bez obzira posjeduju li ispitanici ikakve likovne sposobnosti, nakon samo 40 sekundi laganog skiciranja, ispitanici su se mogli sjetiti znatno više informacija, te su se prisjećali veći broj detalja i učili znatno brže. Zašto je crtanje tako dobar način za učenje? Pretpostavlja se da razlog leži u tome što crtež pomaže mozgu da na različite načine povezuje stvari koje se uče. Crtanje poboljšava sjećanje bez obzira o kakvim je zadacima riječ, a zbog jednostavnosti korištenja znači da se može koristiti u svim situacijama. Zato, kada sljedeći put poželite nešto naučiti, nemojte čitati ni pisati, već umjesto toga švrljajte po papiru. Sretno na ispitima!